Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Zamjenik gradonačelnika grada Zaprešića najavio građenje nove osnovne škole u sjevernom dijelu Zaprešića. Idejni projekt je napravljen. Nastavak suradnje između Krapinsko-zagorske županije i Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji. Koliko sjajnih projekata se provodi. Općina Brdovec pokrenula kampanju Ne budi loš, koristi koš. Za one koji ne znaju akciju čišćenja, dakle trčimo sa vrećama za smeće. Sveta Nedelja dobila je prvi park za pse. Nadam se da to nije zadnji, nego tek prvi u Svetoj Nedelji. Pred nama je građenje nove osnovne škole u sjevernom dijelu Zaprešića. Cilj je pritom organizacija cjelodnevne, odnosno nastave u jednoj smjeni u svim zaprešićkim osnovnim školama. Pred nama je građenje nove škole u Zaprešiću. Riječ je o osnovnoj školi koja bi trebala prije svega rasteretiti dvije velike osnovne škole u urbanom dijelu grada, Ljudevit Gaj i Antun Augustinčić. I sa novih 35 razrednih odjela, to je doista jedan mega objekt, omogućiti rad te dvije osnovne škole u jednoj smjeni, odnosno cjelodnevnoj nastavi, i jednako tako u tom novom objektu, dakle novoj školi u osnovnoj školi u gradu Zaprešiću. Kurikulumom je predviđena škola projektirana tako da bude adekvatna za redovnu nastavu i potporu u učenju, te izvan nastavne i aktivnosti izvan škole. Lokaciju već znademo, to je 30.000 kvadrata u neposrednoj blizini srednje škole i takozvanog kanadskog naselja, i na toj lokaciji će biti sagrađena nova osnovna škola do 2027. godine, koja bi bila, ja bih rekao, jedan od najvećih odgojno-obrazovnih objekata u Republici Hrvatskoj, sa velikom, još jednom velikom trodilnom sportskom dvoranom, u jednoj koncepciji koja je možda malo neobična, ako pratite način na koji su se do sada gradile dakle osnovne škole pa i srednje škole, uvijek je to zgrada škole plus zgrada dvorane. Ta dvorana bi bila uklopljena u objekt na način da učenici mogu biti, da ovo kažem, i gledatelji svega onoga što se zbiva u dvorani. Dvorana je centralni objekt škole, a oko nje se nalaze onda učionice. Tako smo smislili taj novi jedan objekt. Modern stil. Ja, modern stil. Idejni projekt je napravljen, izrađuje se glavni, izvedbeni i troškovnici, i vjerujem da ćemo mi do ljeta aplicirati na ta sredstva. Nova škola financirana je iz omotnice Europske unije za razdoblje od 2021. do 2027. godine, u kojoj su za odgoj i obrazovanje predviđena prilična sredstva. To će bitno poboljšati standard obrazovanja u našem gradu, koji je sada dobar, ali po novim kriterijima omogućiti, dakle, i da ove stare osnovne škole Augustinčić i Gaj također imaju dovoljno mjesta za tada nešto manji broj učenika. Ministarstvo znanosti i obrazovanja odredilo je normative dimenzioniranja prostora osnovnih škola u Hrvatskoj. Biće to i polazišna točka u projektiranju nove škole u Zaprešiću. Slijedi nastavak suradnje između Krapinsko-zagorske županije i Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji. Potpisan je naime njihov sporazum u financijskoj potpori. Župan Željko Kolar potpisao je s predsjednicom Hrvatskog nacionalnog vijeća sporazum o financijskoj potpori Krapinsko-zagorske županije vijeću u Republici Srbiji. Imao sam se prilike 2-3 puta uvjeriti u samoj Subotici koliko je angažman naših ljudi dole kroz Hrvatsko nacionalno vijeće, koliko sjajnih projekata se provodi, koliko se truda, volje, želje, znanja ulaže da se očuva hrvatski identitet u Republici Srbiji, koliko se ulaže emocija da se kulturna baština i povijest Hrvata na tom prostoru obdrži, i smatrao sam da takvi ljudi koji rade takav posao moraju imati malo čvršću pomoć matične države. Župan je Hrvatskoj zajednici županija iznio svoj prijedlog da potpišu sporazum o suradnji prema kojem bi sve županije sufinancirale rad Hrvatskog nacionalnog vijeća. To smo donijeli odluku na
sjednici izvršnog odbora Hrvatske zajednice županije 20. rujna baš ovdje u ovom prostoru u Krapini i onda smo 15.12. potpisali taj sporazum u Subotici, naš predsjednik župan Marušić i predsjednica Jasna Vojnić. Ono što smo isto tako dogovorili da ćemo i pružati pomoć studentima i učenicima kroz stipendiranje. Župan je u isti mah izjavio da time žele poslati poruku kako svi u Hrvatskoj teže ostvarenju ulaska Srbije u Europsku uniju. To znači i da se na europski način i po nekim europskim mjerima mora odnositi prema svojim nacionalnim manjinima. Srpska nacionalna manjina ima zagarantiranu zastupljenost u Saboru Republike Hrvatske. Isto tako očekujemo da i u krajnjoj liniji bi trebao biti jedan od uvjeta podrške ulaska Republike Srbije u Europsku uniju, ali ne kao ucjena, nego jednostavno kao standard da se osigura hrvatskoj nacionalnoj manjini u Republici Srbiji direktan ulazak u Skupštinu Srbije. Predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća navela je da je baš župan Željko Kolar bio začetnik nove stepenice za Hrvate u Srbiji. Hrvatsko nacionalno vijeće sa svih razina Republike Srbije, znači od državne, lokalne i od autonomne pokrajine Vojvodine, dobiva godišnje 180 tisuća eura proračuna. Sa ovim potpisivanjem sporazuma Hrvatsko nacionalno vijeće, odnosno krovna institucija, dobit će još dva takva proračuna. Vojnić je dodala da će time dobiti vrijeme i ljudske resurse te se baviti razvojnim programima. Za nas je izuzetno veliki korak jer ćemo se moći baviti, razvijati sve naše ideje, projekte provoditi u djelo. U zadnjih 5-6 godina povećala se zaista podrška Republike Hrvatske od razine vlade, županije, gradova, pojedinaca na način da sada možemo biti uistinu krovna institucija Hrvata u Republici Srbiji, a ne na razini neke udruge kako bi to bili da se financiramo samo iz proračuna Republike Srbije. Vojnić je navela da svoj opstanak moraju osigurati zahvaljujući matičnoj domovini s obzirom na to da Srbija još i dalje nije razvila politiku prema nacionalnim manjinama. Dok se to ne dogodi, ova podrška matične domovine je zaista ključna za nas. Općina Brdovec pokrenula je kampanju Ne budi loš, koristi koš. Pridružili su se grad Zaprešić i okolne općine, a prva ekoradionica održana je u Javoriju. Glavni cilj kampanje Ne budi loš, koristi koš je povećati stopu recikliranja i smanjiti količinu miješanog komunalnog otpada. Nudi se puno mogućnosti, i odvoz na kućnom pragu, i zeleni otoci, i reciklažno dvorište, i besplatan odvoz električnog otpada, zbrinjavanje lijekova i svega ostalo. Tako da imamo sve mogućnosti, samo treba po meni ljude bolje educirati, naučiti i na neki način im objasniti zašto je važno odvajati otpad i zašto je bitno smanjiti taj miješani komunalni otpad, da nam se ne bi dogodile stvari, evo, koje nažalost se događaju u nekim drugim mjestima, odnosno gradovima, na velikim odlagalištima otpada. Cilj je zapravo, evo, to izbjeći i educirati ljude, naučiti, a onda možemo krenuti dalje. Nadam se da će ovaj vizual pomoći, Ne budi loš, koristi koš, i da ovo platnenu vrećicu, na taj način ćemo ujedno i promicati da se ne koriste plastične vrećice, pa će susjed susjedu pokazati kako ima platnenu vrećicu, pa ćemo je na taj način malo potaknuti interes, ali da, u principu u pozadini tog povećanja svijesti je i ta velika naknada koju plaćamo za neodvajanje komunalnog otpada. Obzirom na ciljeve koje imamo, daleko smo od željenog rezultata. Dakle, trenutno smo na stopi od otprilike 20%, trebamo biti na više od 50%. Prva ekoradionica, koja je samo jedna od niza aktivnosti u sklopu ovog projekta, odmah je pružila nadu u bolju budućnost što se tiče razvrstavanja otpada. Oduševljena sam sa količinom interesa i pitanjima, što mi zapravo svjedoči da sam možda bila i u krivu. Imamo svjesne građane i definitivno je to ona skupina ljudi koju želim dalje da pronose i promiču moju kampanju, našu kampanju. Imamo različite grupe na koje ćemo ciljati, pa ćemo tako s dolaskom ljepšeg vremena imati praktične radionice, izrađivat ćemo kompostere, jer svako može sam kod kuće izraditi komposter od materijala koji ima par dasaka, kartona, biomaterijala, ćemo zapravo pomoći ljudima da znaju ispravno složiti komposter.
imat ćemo i aktivnosti na otvorenom, imat ćemo eko šetnju za starije građane, imat ćemo eko kvizeve, eko piknik, plogging utrku, nadam se da ćemo uspjeti organizirati povodom Dana planete Zemlje, veliku plogging utrku za one koji ne znaju, akciju čišćenja, dakle trčimo sa vrećama za smeće i niz aktivnosti koje će biti usmjerene na škole i vrtiće za našu mlađu populaciju. Zeleni otoci pokazali su se kao problem u mnogim jedinicama lokalne samouprave koje su ih iz tog razloga uklonile, no općina Brdovec nije pribjegla tom rješenju. Ja mislim da smo jedina općina koja nije uklonila zelene otoke, iako moja mreža se vrlo često borimo sa pitanjem zelenih otoka, jer jednostavno često i mještani to vide, pogotovo nakon vikenda, oni znaju, izgleda zaista zabrinjavajuće, ali evo, borimo se s time koliko ide, jer smatramo da je bolje da bace na zeleni otok nego da bace u prirodu. To nam je bil cilj, vjerujem da se svi sjećate Hrkana, kampanje koja je postigla zaista veliki učinak i ta nekakva odlagališta u prirodu su se zaista smanjila. Ono što je bitno za zelene otoke je naglasiti da evo i nekakva forma kažnjavanja ljudi je polučila rezultate. Ljudi zaista paze na to kako se odlaže na zeleni otok, jako važno je reći, to ću još jednom ponoviti, ako na zelenom otoku nema mjesta, nemojte ostavljati otpad pored zelenog otoka. U Ključu Brdovečkom postoje reciklažno dvorište gdje možete slobodno doći odložiti otpad bez ikakvih problema. Općina Brdovec svake godine plati 20 do 30 tisuća eura kazni zbog nerazvrstavanja otpada, što se uz malo veću svijest građana može izbjeći, pa bi se ta sredstva mogla uložiti u nešto što će povećati kvalitetu života stanovnika, poput izgradnje dječjeg igrališta ili sličnog. Sveta Nedelja dobila je svoj prvi park za pse. Park se nalazi u Kerestincu, ograđen je te opremljen spravama za trening i zabavu pasa. Na oko 600 kvadrata prostire se novoizgrađeni park za pse u Svetoj Nedelji. On je bio velika želja vlasnika pasa s područja grada koji su željeli mjesto za sebe i svoje kućne ljubimce. Pa evo, kao sama stanovnica Svete Nedelje, neizmjerno sam sretna što imam priliku konačno imati jedan ograđeni prostor gdje nikome nećemo smetati sa svojim puštenim psima. Iako moram priznati da mi stvarno imamo sreću sa prirodom u Svetoj Nedelji i da ipak oko ovih svih jezera i po poljima i šumama se može šetati. Dogi park u urbanoj sredini zapravo je dosta bitan jer ima sve više ljudi, sve više pasa. A ja nekako na taj pseći park gledam kao na mjesto koje nam služi za trening, za odgoj i naravno za samu socijalizaciju. No boravak u parku sa sobom nosi neke odgovornosti za korisnike istog. Isto tako, ljudi trebaju biti svjesni da pseći parkovi imaju svoja nekakva pravila koji bi se trebali pridržavati ako želimo da ne dolazi do incidenata u parkove. I sad se tu naravno opet mi vraćamo na ljude. Ljudi malo znaju krivo iskorištavati taj park, da bi došli, pustili peseka, zapalili cigaretu i gledali u mobitel. To nije poanta psećeg parka, nego upravo jedan ograđeni prostor, upravo s ovakvim spravicama, koje su super za rad sa psima, koje automatski onda pridonose i boljem odnosu čovjeka i psa, a samim time i boljem suživotu u urbanoj sredini. Znači, nije poanta kad ulazite u pseći park da se sjednete i ne doživljavate psa i pustite ga da radi šta hoće, nego upravo da se ima nekakva interakcija. U parku je važno pripaziti na stvari koje se direktno odnose na četveronožne ljubimce. Ali kažem, uvijek treba paziti pri samom ulasku u park, da nije unutra već stvoren nekakav umjetni čopor, recimo, znači, ne znam, 5-6 pasa koji se svaki dan druže zajedno, uleti novi pas, to treba znati odraditi jer ipak je njih tu više i oni bi mogli početi svojatati ovaj svoj prostor, znači bez obzira što to je park za pse, nekakva pravila moraju postojati i ako želimo da park funkcionira, svi skupa se moramo držati tih pravila. Isto tako, molim apsolutno sve vlasnike da ne dozvoljavaju svojim psima da kopaju rupe, jer što si mi možemo nogu ozlijediti, isto tako i psi mogu nogu ozlijediti kad trče, kad se rupa ne vidi ili se pojavi nekakva rupa koja do tog trena nije bila. Iz udruge su istaknuli i dobru suradnju sa gradom, pogotovo pri rješavanju bilo kakvih pitanja koja se tiču brige o životinjama. Evo, zahvalni smo što nam je dana mogućnost tog psećeg parka ovdje.
i nadam se da to nije zadnji, nego tek prvi u Svetoj nedelji, iako ja moram priznati da mi imamo kao udruga koja se isto nalazi na ovom području, super suradnju sa gradom gdje stvarno imaju osjećaja prema životinjama i stvarno kad se nešto dogodi, onak svi zajedno se trudimo riješiti tu samu situaciju, svako naravno na svoj način s koje strane može. Sam park nalazi se u Kerestincu, ulici Dekanići, preko puta jezera Kerestinec, a u blizini dječjeg igrališta. U poslovnom tehnološkom inkubatoru Krapinsko-zagorske županije održana je konferencija za medije upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu, turizam, promet i komunalnu infrastrukturu. Na njemu su predstavljene mjere razvoja poljoprivredne proizvodnje Krapinsko-zagorske županije. Na konferenciji za medije upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu, turizam, promet i komunalnu infrastrukturu Krapinsko-zagorske županije, pročelnica Sanja Mihovilić predstavila je i nadolazeće natječaje iz mjera poljoprivredne proizvodnje Krapinsko-zagorske županije. Krapinsko-zagorska županija je temeljem svoje odluke planirala 14 mjera koje su ukupne vrijednosti 390.000 eura. Kako smo mi slijedom toga objavili indikativan plan natječaja i u međuvremenu smo dobili suglasnost Ministarstva poljoprivrede na naše predložene mjere, spremni smo da krenemo sa našim natječajima. S time da bi samo htjela skrenuti pozornost da smo mi natječaj za povećanje udruga, za rad udruga otvorili još u 12. mjesecu krajem, on je bio do kraja prvog mjeseca otvoren i za, što se tiče udruga, je 13.500 eura, administrativna provjera je u tijeku, tako da ćemo imati i taj natječaj, no međutim, oni natječaji koji su namijenjeni našim poljoprivrednicima, krećemo sa njih 7. Mi smo za ovu 2024. godinu sukladno našem programu koji smo napravili za 4 godine trajanja mandata odlučili se da ćemo svake godine za 10% povećati proračun za poljoprivredu i to smo napravili i ove godine, 3. godina mandata, znači 30% više sredstava nego što je to bilo u početku mandata. Danas je pročelnica za poljoprivredu gospođa Sanja Mihovilić najavila 7 mjera ukupne vrijednosti 226.000 eura ili negdje oko 1.702.000 kuna. U tijeku je 7 otvorenih natječaja, čija ukupna vrijednost iznosi nešto više od 226.000 eura. Ovdje su, evo ga, pobrojene i vrijednosti tih natječaja. Imamo 3 natječaja koje će biti otvorena mjesec dana od 14.2. do 15.3. Kasnije ćemo proći i po tim natječajima da vidite na koji način su koncipirane. A 5 natječaja imamo otvoreno, znači od 14. veljače pa do 1. prosinca ili do osiguranja sredstava gdje se naši korisnici mogu javiti tijekom godine zavisno o potrebi koje imaju. I ta vrijednost tih natječaja je 226.500 eura. Kao što ste primijetili da smo certificiranim proizvođačima dali mogućnost većeg iznosa bespovratnih sredstava i u ukupnom iznosu i pojedinično u nominalnom iznosu. I to je jasna poruka da pozivamo sve poljoprivredne proizvođače da se certificiraju jer na taj način brendiramo županiju i oni mogu garantirati kvalitetu certificiranog proizvoda što naravno svakom kupcu daje dodatnu garanciju da upravo konzumira onaj proizvod koji je i zaštićen. Župan je istaknuo kako se putem natječaja potiče kontinuitet prijava OPG-ovaca kao i privlačenje onih novih. Ono što me posebno prošle godine razveselilo da smo imali puno novih mladih poljoprivrednika koji su se prvi puta javili na naše mjere i tu je upravo ono što očekujemo i ove godine. Kod onih koji su bili prošle godine da se pojave ove godine da imamo kontinuitet. One koji nam se već javljaju 6-7 godina, znači to su OPG-ovci koji imaju već, rekao bih, tradicionalno poljoprivrednu proizvodnju koja ide iz generacije u generaciju i očekujemo nove mlade poljoprivrednike. Svi zainteresirani više informacije o navedenim natječajima mogu saznati na web stranici Krapinsko-zagorske županije.
U poduzetničkom centru Krapinsko-zagorske županije predstavljen je i rad Zagorske razvojne agencije u protekloj godini. Zara svoj fokus temelji na strateškom planiranju te pripremi i praćenju provedbe projekata financiranih iz različitih izvora. Kroz 2023. godinu Zagorska razvojna agencija pripremila je 106 projekata, dok ih je 110 bilo u provedbi za 46 različitih korisnika. Vrlo dobar pokazatelj je što od ukupno 106 projekata vrijednosti veće od 77 milijuna kuna, njih 72% dobiva financiranje, odnosno je odobreno. 100% projekata nam uvijek prolazi administrativnu kontrolu, njih 18 je još uvijek u trenutku, odnosno 31.12. u fazi evaluacije, dok je 10% projekata tih koji nisu ostvarili financiranje u 2023. godini. Ti projekti će imati velik utjecaj u budućnosti, a ravnateljica Zare je otkrila i konkretne brojeve. Kroz te projekte će se realizirati više od 39 tisuća metara kvadratnih kulturne infrastrukture, 48 km novih cesta ili rekonstruiranih cesta, 5 novih dječjih vrtića, na edukaciji 239 osoba, pri čemu uključujemo i različite specijalizacije, na 25 projektno-tehničkih dokumentacija za različite vrste infrastruktura, na 1723 metara kvadratnih nove komunalne ili rekonstruirane komunalne infrastrukture i više od 92 tisuće kvadratnih metara škola i sportskih površina za koje očekujemo realizaciju u narednom periodu. Najviše projekata, njih 42, provedeno je putem Fonda solidarnosti. Dva najveća projekta u kojima je sudjelovala Zara su uspostava regionalnog centra kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu u Zaboku vrijednog 13,5 milijuna eura i sanacija štete od potresa na staroj zgradi specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice. Župan Željko Kolar pohvalio je Zagorsku razvojnu agenciju koja ima niz sjajnih pojedinaca ogromnog znanja i iskustva u povlačenju sredstava iz europskih fondova. Ono što je izuzetno bitno da se ljudi stalno dodatno educiraju, da je svaki novi projekat za nas novi izazov, da u svakom novom projektu nešto i naučimo i da smo iz, ne bih rekao iz godine u godinu, nego iz mjeseca u mjesec sve bolji, sve spremni da možemo se postaviti na bilo koji zadatak i za svaki projekat koji je u našim nekim planovima je izazov za koji sam siguran da možemo realizirati. Kao regionalni koordinator je razvojna agencija kojeg je imenovalo ministarstvo resorno pokazala da, ću slobodno reći, lider U Republici Hrvatskoj među razvojnim agencijama i kao što vidite neke određene certifikate ima samo naša Zara, samo naša razvojna agencija. U 2024. Zaru očekuju još veći izazovi poput projekta Stubičkih toplica, Centra za odgoj i obrazovanje Krapinske Toplice te priprema za jednosmjensku ili cjelodnevnu nastavu u 18 škola te sportskih dvorana. U našoj emisiji Blic Info načelnik Kumrovca Robert Šplajt osvrnuo se na projekt uređenje središnjeg općinskog trga šetališta u Sutlu, pa i važnog projekta za demografiju same općine, izgradnje POS-ovih stanova. Na kraju je najavio i sutrašnji koncert Rajka Suhodolčana u Razvoru. Pa da, dočekat će ih uređeni novi trg. Ovih dana bi to trebalo biti završeno. Evo jedna isto dobra priča koju smo isfinancirali zajedno sa EU fondovima i gdje bi komplet trg trebao biti u Kumrovcu uređen sa isto tim nekim okolišem, sa klupicama gdje bi dodatno ne samo našim domaćim ljudima dali jednu kvalitetu života, nego i svim posjetiteljima da imaju još jednu dodatnu atrakciju i još više mjesta za sve manifestacije koje organiziramo u Kumrovcu. Svake godine imamo takvih
većih zahvata investicija u infrastrukturu. U samoj općini ima nekoliko trgova koje, naravno, zub vremena je sve nagrizo i treba to sve i uređivati i treba to sve održavati. Tako da ove godine je došao na red glavni općinski trg. Na tome sigurno nećemo stati, nego evo, čekaju nas investicije i ispred centra za posjetitelje, ispred isto tako društveno-kulturnog doma u Razvoru. Tu projekti su pripremljeni, čekamo gdje ćemo ih moći prijaviti, te nove omotnice koje su najavljene. Jer iz općinskog proračuna bi jako teško bilo to sve isfinancirati, sve ovo što je zamišljeno. Imamo što ponuditi, samo na toj kvaliteti trebamo i dalje raditi. Isto planiramo i tu jednu zelenu šetnicu uz rijeku Sutlu koju smo počeli uređivati u suradnji sa Hrvatskim vodama. Čekamo da dobe pozitivne rezultate kroz Interreg program koji smo prijavili zajedno sa susjedima iz Slovenije, gdje bi dodatno uložili u te zelene staze, zelene šetnice i isto tako uredili jedan od najatraktivnijih prostora u Kumrovcu, a to je Vila Kumrovec i arboretum koji okružuje tu vilu. Brinete također i za demografiju, kako ste rekli, raste broj posjetitelja, turizam raste, ali bitno je i zadržati mlade, pogotovo na području općine. Da. Pa evo, to je taj najveći cilj koji smo si zadali u općini, naravno da nam ta demografska slika se popravi, da nam mladi ljudi ostanu, a ne samo da nam ostanu, nek da nam dođu živjeti u naš kraj. Pa zato smo i pokrenuli već tu skoro 4 godine staru priču izgradnje POS-ovih stanova u Kumrovcu zajedno sa državnom agencijom APN-om i gdje smo sad došli u fazu gdje smo dobili građevinsku dozvolu i pripremamo, trenutno projektanti pripremaju troškovnik i svu dokumentaciju da bi mogli raspisati javnu nabavu za odabir izvođača tih radova. Veselimo se tome, 10 stanova u pitanju, jedna jako atraktivna zgrada. Imamo već zainteresirane mlade ljude koji već bi se danas da je gotova uselili unutra, ali evo, omogućit ćemo im to sljedeću godinu. Tu isto nije kraj, to je taj neki početak suradnje sa APN-om gdje kada ta zgrada bude potpuno ispunjena, ide se na izgradnju i druge takve zgrade pa i treće na toj parceli i to je znači jedno stambeno naselje koje već je idejno sprojektirano, samo evo, čekamo zainteresiranost, a vidim da zainteresiranosti ne manjka, mladi ljudi ne samo iz našeg kraja žele kupiti te stanove, a isto tako i vidim da iz okolnih mjesta, pa čak i iz Zagreba, žele kupiti nekretnine u našoj općini, pa radimo na tome da im to omogućimo, da stvorimo tu jednu dobru oazu za život u našem kraju. Evo ga, gospodine Šplajt, kako smo se lagano približili i kraju same emisije. Ovo je tjedan ljubavi, pa smo isto jednu takvu temu ostavili i za kraj. Pa evo, ovaj tjedan je tjedan ljubavi. Valentinovo je u ovom, možemo reći, cijelom tjednu prisutno. Tako da i mi organiziramo jedan koncert povodom tih dana zaljubljenih u Kumrovcu, gdje nam nastupa naš poznati pjevač, naš Zagorec Rajko Suhodolčan sa svojom kćerkom, poznatom koncertnom i opernom pjevačicom Barbarom Suhodolčan, i gdje stvarno mislimo da ćemo napuniti naš društveno-kulturni dom koji prima oko 400 ljudi. Jer pokazalo se i na koncertu prije 2 mjeseca kad je nastupao Joe Maračić Maki da ljudi to vole, ljudi to žele i puno dvorana je bila, stvarno show je dugo trajao i siguran sam da ćemo i sad to, jer ima i kupljenih već ulaznica i najava da će ljudi doći, da ćemo napuniti našu opet dvoranu
u razboru i tu se zahvaljujem isto i TV Zapad na suorganizaciji s cijele te priče. Na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije pred nama su tri uglavnom oblačna dana. Jutarnja temperatura kreteće se od 1 stupnja u Krapini do 6 u Velikoj Gorici. Najviša dnevna temperatura kreteće se od 13 do 17 stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo tako i do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želim vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.